Novi zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju koji je stupio na snagu 1. marta predvidio je jednokratno povećanje penzija od 10% za one koji su se penzionisali do 31. jula 1998. godine i 5% za one koji su se penzionisali od te godine do kraja 2007. Kako tvrde iz Zavoda za penzijsko-invalidsko osiguranje, riječ je o oko 100.000 penzionera koji će ostvariti pravo na povećanje martovskih penzija koje će biti isplaćene u aprilu. Cilj ove odredbe u Zakonu o mirovinskom invalidskom osiguranju je da se ispravi nepravda koja je učinjena tadašnjim zakonskim rješenjima prema ljudima koji su imali značajan broj godina radnog staža, ostvarili su relativno male mirovine, nepravedno male, da tako kažemo, mirovine u tom razdoblju. No i unutar navedenih skupina penzionera postoje izuzeci kada je riječ o povećanju, pa tako, objašnjava Kvesić, povećanje neće osjetiti oni koji su ostvarili pravo na minimalne penzije. Na njihovom rješenju dakle, stoji iznos primjerice 120 maraka, ali im se taj iznos onda prema odredbama zakona uvećava na osnovicu od 179, što je osnovica za minimalnu mirovinu, pomnožena ona sa isplatnim koeficijentom daje iznos od 326. U ovom slučaju kada dakle, njih obuhvaća ovo povećanje, njima će se dakle samo povećati taj zakonski iznos od 120, sad zavisno je li to 5 ili 10%, povećat će se na nekakvih 135, 140, koliko već dođu 10 ili 5%. Što znači da u stvarnosti oni neće osjetiti to povećanje, nego će im i dalje ostati iznos od 326. Novi bodovni sistem za izračun visine penzija zasniva se na godinama radnog staža osiguranika i uplaćenim doprinosima. Izračun se također vrši na temelju prosječne plaće u Federaciji Bosne i Hercegovine, pa tako se osiguraniku koji je imao plaću u visini prosječne u Federaciji Bosne i Hercegovine, a navršio je 40 godina staža i ima uplaćene doprinose, za svaku godinu računa po jedan lični bod. Dakle, ako je plaća ista kao prosječna, dobijete jedan bod, ako je duplo veća, dobijete dva boda, ako je duplo manja, pola boda ili dakle, ti omjeri unutar toga. Dakle, ako bi osoba imala 40 bodova, pomnoženo sa 14, dobila bi mirovinu od 560 maraka. Kada je u pitanju način podnošenja zahtjeva za penzionisanje, Kvesić ističe da nije došlo do promjena, ali su promijenjeni uslovi penzionisanja. Po novom zakonu, uslov za odlazak u starosnu penziju je 65 godina života i minimalno 15 godina staža osiguranja, odnosno 20 godina penzijskog staža. Uslov za odlazak u prijevremenu penziju u 2018. godini za muškarca su 35,5 staža osiguranja i 60,5 godina života, dok je za žene uslov 30,5 godina staža osiguranja i 55,5 godina života. Ova granica će se pomjerati svake godine za pola godine staža i pola godine života, dok se ne dosegne granica od 40 godina staža osiguranja.